Ni mjesec dana nakon što je političku scenu potresla afera oko Hrvoja Vojkovića, potpredsjednika HSLS-a, zbog navodnog zlostavljanja supruge Dijane, ovih dana postavlja se pitanje je li predsjednica HSLS-a u sukobu interesa. Đurđa Adlešić, predsjednica HSLS-a, optužena je da je u sukobu interesa jer je njezin suprug Staško Adlešić zaposlen u tvrtki grupe Croatia osiguranja, kojoj je na čelu Hrvoje Vojković, član HSLS-a. Iako Đurđa Adlešić tvrdi kako njezin suprug Staško Adlešić ne radi za tvrtku Croatia osiguranje, već za tvrtku Tehnički pregled d.o.o., ispostavilo se kako je upravo ta tvrtka kćer tvrtke Croatia osiguranje. Bilo bi kudikamo jasnije, preciznije i bez ikakve sumnje da je gospođa Đurđa rekla jeste zaposlen je u tvrtci grupe Croatia osiguranje, dobio posao na natječaj. Nažalost, ako je točna, ne vidim razloga zašto bi izostavila vezu između Croatia osiguranja i Croatia tehnički pregled. Direktor Croatia osiguranja Hrvoje Vojković, nekadašnji potpredsjednik HSLS-a, prije nekoliko se tjedana našao usred skandala radi tvrdnji bivše supruge kako je zlostavljao. Njegovu odgovornost sam prva tražila ja u oba slučaja, kao što znate, i sada čekamo da se očituje policija. Također odbacuje tvrdnje da je kao predsjednica HSLS-a utjecala na suprugovo zapošljavanje. Tvrdi kako nije iznenađena novonastalom situacijom, s obzirom da je sljedeća godina izborna. Nije bilo razloga da se ja upetljavam u suprugovo zapošljavanje jer nije imao konkurenciju na javnom natječaju. Ali ono na čemu ću inzistirati osobno, to je da ću odmah kad počne rad u Saboru zatražiti da istražno povjerenstvo, odnosno etičko povjerenstvo i povjerenstvo za sukob interesa ispita jesam li ja utjecala na zapošljavanje svog supruga. Saborsko povjerenstvo za sukob interesa za sada nije dobilo nikakav zahtjev za provedbu postupka eventualnog sukoba interesa.